Indirektno auskultacijsko mjerenje krvnog tlaka. Od pribora za ovaj postupak potrebno je bubrežasta posuda, smotuljak vate ili gaze, alkohol, stetoskop, tlakomjer, papir i kemijska. Predstavite se pacijentu i objasnite postupak. Nina. Kako se vi zovete? Marija Lučić. Jel vam iko ikad mjerio tlak? Nije. Evo sad ću vam ja izmjeriti. Izmjerit ću vam ga sa mažetom koji ću vam staviti na nadlakticu i tu ćete osjetiti mali pritisak. Ali to je to. I reći ću vam na kraju vrijednost. U redu. Provjerite je li se pacijent u posljednjih 30 minuta bavio tjelesnom aktivnošću, konzumirao kavu ili duhanske proizvode. Možemo početi. Oslobodite ekstremitet odjeće. Ruku stavite u razinu srca, s dlanom otvorenim prema gore, te palpirajte radijalnu arteriju. Postavite manžetu tlakomjera 2,5 cm iznad brahijalne arterije, tako da je oznaka arterija iznad arterije. Manžetu postavite dovoljno čvrsto tako da se može uložiti distalna falanga prsta između manžete i nadlaktice. Palpirajte radijalnu arteriju. Zatvorite tlakomjer na način da navoj okrećete prema dolje sve do kraja. Lagano upuhujte zrak u manžetu sve dok ne prestane puls na arteriji radialis, što će označiti približnu sistoličku vrijednost. Ispustite zrak iz manžete i recite vrijednost. 140. Postavite zvono stetoskopa iznad brahijalne arterije. Napušite manžetu 30 mm iznad izmjerene približne sistoličke vrijednosti. Lagano ispuhujte zrak 1 do 2 mm u sekundi. Zapamtite kada ste čuli prvi otkucaj srca. Zapamtite kada ste čuli zadnji otkucaj srca. Verbalizirajte izmjerenu vrijednost. 110 sa 70. Skinite i uredno pospremite manžetu. Dezinficirajte pribor. Dezinficirajte ili operite ruke i dokumentirajte izmjerenu vrijednost.